Dobro večer svima. Hvala kolegama na zanimljivim predavanjima i hvala svima vama na zanimanju za ovo naše događanje. Godine 2020. napunilo se točno pola milenija od kad je svjetlo dana ugledala rukopisno ćirilička pisana knjižica koja je jedan od najvažnijih hrvatskih književnih spomenika 16. stoljeća pisanih štokaricom. U procesu njezina nastanka sudjelovalo je u većoj ili manjoj mjeri čak 6 pisara. 3 glavna, A, B i C, oblikovali su većinu djela, dok je 4. pisar, D, natpisivao naslove na pojedina poglavlja, a također je zaslužan za pogovor iz kojeg saznajemo datum i mjesto nastanka same knjige, odnosno 20. svibnja 1520. u Dubrovniku. 2 posljednje pisarske ruke E i F zaslužne su za sadržajno kraće dopune nastale vjerojatno sredinom 17. stoljeća. Gledajući s grafijske strane, pismo svih autora pokazuje odlike diplomatičke minutkule, inačice ćiriličnog pisma kojima se koristilo u Dubrovniku i susjednim slavenskim kancelarijama. Dakle, Bosna, Hum, Srbija, ali i u nekim udaljenijim zemljama poput Bugarske. Upravo je Dubrovačka slavenska kancelarija bila jedna od glavnih centara u kojem se ta pismovna inačica razvijala. Diplomatička minuskula pojavljuje se krajem 12. stoljeća, a konačnu standardizaciju doživljava u 14. Karakterizira je četverolinijski sustav, koji je ujedno odlika svih minuskulnih pisama, te posebni slovni oblici kao što su A, B, V, D, G, Ž, K, L, M, N, T, C i Č. Naravno, kod pisara Libra postoje određene razlike u načinu pisanja, o čemu je više pisano u članku koji je izišao povodom 500-godišnjice same objave Libra, a dostupan je na hrčku, grafija pisarskih ruku Libra od mnogih razloga. Te se stoga više nećemo previše zadržavati na samoj grafiji. Možemo samo spomenuti da neki od pisara, kao što je primjerice pisar A koji je napisao i najveći dio djela, imaju svoje uzore u tiskanim izdanjima, kao što su Oficije, odnosno ćirilički prvotisak iz 1512. otisnut u Veneciji, koji osim rimokatoličkog molitvenika sadrži i molitve Svete Brigite Švedske. Kao takav ovaj spomenik je još jedan odličan pokazatelj više funkcionalnosti uporabe ćiriličnog pisma u Dubrovniku. Gledajući s kodikološke strane, Libro je sastavljen od 5 dijelova naknadno povezanih u jednu cjelinu, odnosno zbornik. A kao što je već rečeno, pojedine su dijelove pisale različite pisarske ruke. Predmet našeg predavanja dospije u arhiv HAZU-a, gdje se i danas čuva kao dio zbirke Ivana Kukuljevića. A iako bi netko pomislio kako je riječ o nekoj dimenzijama velikoj knjizi, njezine stranice iznose tek 13,5 puta 19 cm. Od ukupno 183 folija sačuvana su sva 183, ali pretpostavlja se da ih je prije bilo i više. Papir na kojem je pisan Libro je talijanskog podrijetla, a na to upućuju vodeni znakovi kao što su lovački rog, vrč, kardinalski klobuk te uteg u krugu. Na prvom nenumeriranom listu od njih 3 koji je dodan na početku, Kukuljević je zabilježio latinicom sadržaj u oznaku folija na kojima određena cjelina počinje. Drugi list koji spominje rešetar s bilješkama Đure Daničića o pretpostavljenom mjestu i vremenu pisanja zbornika, uz upute da su u tekstu pisani neki brojevi, baš kao i preostali prazni listovi nakon posljednjeg uvezivanja, više nisu sastavni dio zbornika. Također izostaje i nekad priključeni listić s kasnim nepotpunim ćiriličkim zapisom, koji je rešetar također smatrao glavnim dijelom ovog zbornika. Isto tako je više puta spominjana i Kukuljevićeva pogrešna numeracija. Na listovi primjerice 84 i 134 dvaput su označeni, a zadnja numeracija 190 naknadno je ispravljena Jagićevom i Daničićevom rukom. Najveće bogatstvo Libra u samom sadržaju, koji je toliko raznolik da je pravi izazov odgovoriti na pitanje u koji bi književni žanr to djelo trebalo svrstati. Stoga je prikladan i sam naziv Libro od mnogih razloga, odnosno knjiga o mnogim stvarima.
Prozni tekstovi koji se nalaze u Libru najstariji su primjer dubrovačke lijepe književnosti u kojima možemo prepoznati utjecaj srednjovjekovlja i renesanse, te ispreplitanje zapadnih, prvenstveno talijanskih i slavenskih utjecaja koji su često preuzimani iz starih glagolsko-čakavskih matica. Pobožni i moralno-didaktični tekstovi, apokrifi, odnosno u užem smislu spisi biblijskog sadržaja koji nisu uvršteni u kršćanski kanon oblikovani i ustaljen u 4. stoljeću, svetačke legende, kalendar za vraćanje i sanjarica, pjesništvo i poučna proza, sve su to cjeline koje tvore ovaj jedinstveni književni spomenik. Ono što se može prepoznati kao zajednički nazivnik svih sastavnica Libra, zabavno poučni je vjerski karakter knjige. Pri čemu promišljanja o čovjekovu spasenju, a s druge strane okupacija svakodnevnicom, čine srž te okosni. Poučna komponenta Libra može se prepoznati već na samom njegovu početku, koji čini poznato moralno-didaktično prozno djelo talijanskog podrijetla Cvijetog kreposti, odnosno Fiore di Vivo. Nastao u 14. stoljeću, taj jedinstveni spomenik europske srednjovjekovne književnosti svojim konceptom nagovještava renesansno doba na zanimljiv i poučan način, i to usporedbom čovjekovih mana i vrlina s karakterima raznih životinja. Te usporedbe često su utemeljene na popularnim prispodobama antičkih i srednjovjekovnih mislilaca. Zbog svoje originalnosti djelo je bilo izrazito popularno, te se brzo proširilo Europom i opstalo tijekom dugog vremena. Tiskana izdanja možemo pratiti sve do 19. stoljeća. U Libru su sačuvana 22 poglavlja od izvornih 35, odnosno proširenih 41, a u svako poglavlje slijedi formu sume teologije Tome Akvinskog, koji je ujedno i najveći autoritet u svijetu kreposti. Prvo se definira mana ili vrlina, zatim se donose moralne pouke prema crkvenim i filozofskim autoritetima, slijedi usporedba s nekom životinjom i na kraju primjer iz života svetaca ili poznatih osoba. Moralne pouke glavna su tema i djela svjetovne fabularne proze Nauka primudrog Akira. Ta pripovijest o mudracu Akiru, savjetniku asirsko-babilonskog cara Sinaheriba, koji je inače vlada između 720. i 683. godine prije Krista, podrijetlo vuče iz asirskog izvornika, a u slavenske redakcije dospjelo je preko grčkih i latinskih prijevoda. Priča se bavi mudracem Akirom koji odgaja svog nečaka Anadana, kao svojeg nasljednika raznim moralnim upucama i savjetima. Unatoč tomu, nečak ga spletkarenjem izdaje caru koji osuđuje Akira na smrt. On se uspijeva osloboditi svojom mudrošću, a nakon što je uz prijekore išibao svojeg izdajnika, Anadana od tuge pukne srce. I tako kratak opis sadržaja dovoljan je da se kao temelj priče prepozna motiv o kazni onoga koji zaboravlja pouke i na dobro uzvraća zlom. Znatno kristijanizirana verzija ove priče bila je raširena među pravoslavnim Slavenima. Znatan dio Libra zauzimaju već spomenuti apokrifi. U prvom dijelu nalaze se 3 starozavjetna znaka: čtenje prekrasnog Jozefa, čtenje od Abrama i od smrti Abramove. I jedan novozavjetni, čtenje svetog Tome. U čtenju prekrasnog Jozefa jedan je od najpopularnijih apokrifa u starijoj slavenskoj književnosti. I u njemu je poznata biblijska priča o sudbini dobrog i pravednog Josipa, kojeg ljubomorna braća prodaju u Egipat kao roblje. U Libru je ta priča dopunjena motivima čaranja i emotivnom epizodom Josipova plaća na Rahelinom grobu, znači na grobu svoje majke. Razlika u odnosu na biblijski tekst je i sam kraj priče u kojoj Josip ne oprašta svojoj braći, već samo Benjamin, što donosi prilično drukčiju zapravo pouku koja govori o zadovoljenju pravde bez oprosta. Popularna talijanska prozna legenda La Venedetta di Cristo, koja je krajem 14. stoljeća zapisana kao pjesma s 4 pjevanjima, također se može smatrati apokrifom, i to novozavjetne tematike. Prema istraživaču Milanu Rešetaru, zametak legende o Isusovoj osveti Židovima nalazi se u latinskoj apokrifnoj priči Vindicta Salvatoris iz 8. stoljeća. U Libru se ta legenda pojavljuje pod naslovom Osvećenje Isu Krstovo koje učini car Vespasijan, a zapisana je kao proza. Vjerojatno prema liričkom predlošku objavljenom 1490. u Firenci. U podužoj naraciji opisuje se strah Židova da će ih Rimljani kazniti zato što su pogubili Isusa, što se na kraju naravno i događa.
Velik dio Libra zauzimaju svetačke legende. Istorija od svetog Ivana Zlatousnika, istorija od svetog Đurđa i istorija od svetog Đulijana. Sva tri teksta prijevod su omanjih talijanskih pjesama koje su pučki pjevači, kantastorije, uglavnom sami skladali i pjevali po trgovima i sajmovima. Neke od tih pjesama su pogotovo u 16. stoljeću i prodavali u obliku jeftinih pučkih izdanja. Sve tri legende imaju elemente feudalne kulture, dvorske i viteške mitove koji često izostaju u hrvatskoj srednjovjekovnoj književnosti. Kao pouka tih legendi ističe se važnost pokore za oproštenje grijeha i spasenje. Eshatološki zadržaj, kao što su smisao i svrha čovjekovog postojanja, sudbina duše nakon smrti, uskrsnuće i posljednji sud, teme su koje se provlače kroz sve dijelove Libra. One su prisutne i u dijelima skazanja i pripovjedanja od suda velikoga i sud veliki gospodinov, kako piše sveti Matije evanđelista, koja su strukturno slične. Oba govore o Matejevu opisu suđenja grešnicima i obiluju apokaliptičnim motivima poput viđenja velike zvijeri, odnosno Antikrista, kataloškog nizanja 15 znakova vremena, u kojima se najavljuje veliki sud i sl. Pjesništvo je zastupljeno u svim dijelovima Libra, iako ne u tolikoj mjeri kao proza. Kao najdužu pjesmu treba spomenuti istoriju od uskrsnuća Isu Kristova. Ta pjesma je još jedan prijevod talijanske pjesme La Resurrezione di Cristo, koja se pripisuje poznatom pjesniku 14. stoljeća Niccolò di Mino Cicerci, rodom iz Sijene. Kao što sam naziv govori, u pjesmi se spominje epizoda iz Isusova života netom prije i nakon uskrsnuća, kao što su silazak nad pakao, Kristovo ukazanje majci i trima Marijama na grobu, te ukazanje Petru i dvojici učenika na putu u Emaus. Lirici Libra mogu se pribrojiti dva prenja, kontrestanje i pripovjedanje od čovjeka živa i od smrti nesrećne i čtenje Bernarda. Prenje je srednjovjekovna pjesnička vrsta u obliku dijaloga dvaju suprotstavljenih entiteta, koje sadržava pripovjedne i dramske elemente. U kontrestanju se rasprava vodi između čovjeka i personificirane smrti, koja se ispočetka prikazuje kao veliki neprijatelj, da bi se postupno preoblikovala u proučavateljicu bogobojaznog života. U dijelu je prisutno miješanje zapadnih slavenskih elemenata, jer osim talijanskog predloška La Storia della Morte, postoje i elementi sadržaja bliski slovu meštra Polikarpa, koji se pojavljaju u hrvatskim glagolskim tvornicama iz 15. stoljeća. Petristov i Oxford. U Libru se pojavljuje jedna od najposebnijih pjesama hrvatske srednjovjekovne književnosti, Probudi se Jure duše. Njezina trodjelna struktura obično je zbunjivala istraživače koji su njezine dijelove često smatrali zasebnim pjesmama. U Libru su sva tri dijela složena u jednu skladnu cjelinu, te koncept razgovora personificiranih entiteta čovjekove osobnosti, duše i misli vuče paralele s prethodno spomenutom književnom vrstom prenja. U hrvatsko-glagoljskoj književnosti poznate su dvije inačice prenja koje mogu poslužiti kao predložak ove pjesme. Kako se duša smisalju na kup menila i govorila u zborniku iz 15. stoljeća i kako se duša smislom pogovara u omišaljskom rukopisu iz 18. stoljeća. Zabavnu stranu Libra, odnosno profanije tekstove namijenjene razbibrizi, predvode dijela vračarsko-astrološke tematike. Kalendar za vraćanje i prilike i sni od Danijela proroka dva su takva teksta, kojima nedostaju određeni dijelovi. 9 listova kalendara te još 5 listova između kalendara i samih prilika. Kalendar funkcionira tako da se prvo navode horoskopski znakovi koji označavaju mjesece u godini. Kreće se od ribe, zatim slijede ovan, junac umjesto bika, blizanac, rak, lav, djevica, homut, odnosno vaga, škrpijun, odnosno škorpion, strijelac, kozorog, odnosno jarac i mokros, to je vodenjak. Potom se u svakom mjesecu pojedini dani označavaju horoskopskim znakovima i to tako da svaki obuhvaća razdoblje od 2-3 uzastopna dana. Prva 2-3 dana uvijek su pod znakom horoskopskog znaka za mjesec, a zatim se niz nastavlja od njega. Nakon toga vraća se kakav će biti pojedini dan, dobar, zao ili srednji, i to na osnovu znaka zodijaka pod koji je taj dan padao.
Primjerice, dobri dani padali su pod ribu, ovna, blizanca i djevicu, a pod komuta, strijelca i mokrosa srednjih. Zli dani nizali su se pod juncem, rakom, lavom, škrpijunom i kozorokom. S tim da je škrpijun bio daleko najomraženiji znak horoskopa u to vrijeme. Ne znam je li sad. Prilike i sni od Danijela proroka djelo je koje se slobodno može smatrati istinskom srednjovjekovnom, odnosno ranovjekovnom sanjaricom. U toj zbirci snovi s njihovim tumačenjima su pojedini simboli koji se objašnjavaju pogodbenim rečenicama u smislu primjerice. Ako li vidiš da kuća gori, to je prilikuje gdje znači skandal. Ako li vidiš da sunce suproć mjesecu grede, to je prilikuje veliko zlo. Ako li vidiš punicu, to je prilikuje nevoljstvo i slično. Kao što se može vidjeti iz priloženih primjera, neki od njih su bili prilično humoristični, što nam također daje izvrstan uvid u tadašnji način života i poimanje smiješnog i dokolice. Sanjarice i razna vraćanja, odnosno horoskopi, i danas su snažno prisutni u svakodnevnici takozvanog modernog čovjeka. Sanjarica iz Libra vjerojatno kao uzor imala slično djelo iz talijanskog zbornika s kraja 15. stoljeća. Jedino su pojedina tumačenja drukčija, a izostaje nizanje pojmova po abecednom redu. Ovaj kratak pregled potvrđuje sadržajnu raznovrsnost tekstova Libra, te opravdava i naslov same knjige o mnogim stvarima. Iako većina tekstova ima svoje predloške u europskoj, prvenstveno talijanskoj književnosti, oni su ipak u jednoj mjeri različiti. Ta tendencija naglašava želju za prilagodbom dijela primateljima, ali i samu originalnost ruka koje su pisale taj reprezentativni književni spomenik. Iako se pojedini tekstovi mogu povezati sa samostanskom namjenom, ukupan kontekst nastanka Libra ne upućuje na njih kao primatelje, nego na urbanu kulturu kakva je živjela među uglednim dubrovačkim trgovcima, članovima bratovština i sl. Tomu svjedoče i slični tekstovi koji su u svojim knjižnicama imali ugledni Zadrani i Spličani, primjerice inventar zadarskog trgovca Mihovila iz 1385. i Damjana iz 1389. a koji svjedoče o književnom obrazovanju vlasnika i vezana su europskim književnim životom. Hvala na pozornosti, to bi bilo sve od mene.